važnih propisa iz nadležnosti Ministarstva poljoprivrede, odnosi se na mjere i ciljeve poljoprivredne politike, baze izvještavanja, oznake kvalitete, ekološku poljoprivredu, način korištenja potpora, administrativne kontrole i kontrole na terenu, sustav planiranja i mnogo toga. Kad govorimo o današnjim izmjenama, mi smo predložili uređenje pravne podloge na način da se može primjenjivati nedavno usvojeni nacionalni strateški plan koji je nedavno odobrila Europska komisija i koji je vrijedan za razdoblje od 23. do 27. godine 3 milijarde i 750, nešto manje od 3 milijarde i 750 milijuna eura. Isto tako odredbe koje se odnose na ekološku poljoprivredu i označivanje ekološke proizvodnje usklađene su sa posljednjim izmjenama pravne stečevine, odnosno regulative Europske unije. Dodatno se uredila obveza stvaranja upisnika proizvođača u sektoru žitarica, uljarica i proizvoda od uljarica i žitarica, također izvješćivanje o proizvodnji meda, te naravno uredili su se zakonske odredbe koje potrebno urediti u skladu sa planom zakonodavnih aktivnosti koji se odnosi na uvođenje eura kao službene valute Republike Hrvatske. Danas je Vlada Republike Hrvatske također usvojila dva programa pomoći, jedan koji se odnosi na poljoprivredne proizvođače koji imaju i trpe posljedice elementarne nepogode suša. Program je sedam zaključka Vlade iz jesenskog paketa vrijedan 100 milijuna kuna. Te drugi program koji se odnosi na prehrambenu industriju, odnosno na sve male, srednje i velike prerađivače primarnih poljoprivrednih proizvoda u Hrvatskoj. Također sedam zaključka iz jesenskog paketa vrijedan 200 milijuna kuna. Planirani obuhvat je otprilike 900 korisnika koji se bave preradom mesa, mlijeka, voća, povrća, proizvode šećer, ulja, masti. Treba reći da prerađivačka industrija, kad govorimo o industriji u Republici Hrvatskoj, zapošljava otprilike 92% zaposlenih u odnosu na cijelu industriju. Od toga gotovo 16%, dakle najveći udio ima hrvatska prehrambena industrija i ona doista jest bila pogođena naglim rastom cijena koji je dodatno pogoršan uslijed brutalne agresije Rusije na Ukrajinu u 2022. godini. Odrazilo se negativno i na likvidnost, a potencijalno je moglo uzrokovati i gubitke. Ovom prigodom želim svima njima i zahvaliti na poduzetim aktivnostima i izvukaciju na velikoj odgovornosti koju su pokazali, koja je naravno se dijelom rezultira i u solidnoj statistici hrvatske poljoprivredne proizvodnje i ove godine unatoč drugim nepogodama.